Znimak poljubca Miljane i Ivana zapalio mreže. Nakon pomirenja Kulićeva ucenila Marinkovića, postavila mu ultimatum. Evo šta će biti sa sinom Željkom, ako joj plan uspe. Bivši učesnici realitija, Miljana Kulić i otac njenog deteta Ivan Marinković, ne odvajaju se u posljednje vreme jer su zajedno sa naslednikom Željkom. Miljana se sada grubo našalila sa Marinkovićem, ne očekujući ovakvu njegovu reakciju. Ona je Ivanu namerno pomenula Lazara Čolića Zolu, bivšeg dečka, da bi ga isprovocirala, ali nije mogla da zamisli da će Ivanu reakcija biti toliko burna. Miljana i Ivan su već danima zajedno, jer sina Željka svuda vode i žele da provedu što više vremena sa njim. Na društvenim mrežama je jednima drago što se to dešava zbog deteta, a drugi misle da je sve samo fora kako bi pokazali da su dobri roditelji. Miljana je sada htjela da isprovocira Ivana i da ga testira, pa je namjerno pomenula bivšeg dečka, lazara čolića zolu. Rekla je: Super si ti Ivane. Zola nikada ovako ne bi brinuo o mom sinu. O meni da, ali o njemu ne. Tada je Ivan skočio pa je napravio dramu. Rekao je: "Jel moraš u ovakvim trenucima da pominješ njega? Namjerno to radiš. Ajde da se smiriš i prestani da provociraš." Otkrio je izvor blizak paru. Miljana se oglasila i putem društvene mreže Instagram, gdje je sa svojim pratiocima podijelila divne momente sa proslave Željkovog rođendana. U jednom trenutku bila je posebno emotivna, te je poljubila željka usta, što je naišlo na brojne osude među korisnicima da društvenim mrežama. Srećan rođendan malom željku, ali da se dete ljubi usta, to nikada nije bio običaj kod nas, samo u glavu i ručice. Zna se ko se ljubi usta, glasio je komentar koji je podigao čitavu debatu na mrežama. Međutim, kako saznajemo, Miljana je ucenila Ivana, sa kojim se opet zbližila u posljednje vrijeme rečima da hoće da je odvede na jednu egzotičnu destinaciju, međutim, bez sina Željka, što je njega u startu šokiralo. Kako smo saznali, Miljana ima želju da sa Ivanom otputuje u Egipat na desetak dana, ali da sina ostave Mariji na čuvanje, sa čime se on od starta nije složio. Ivan je Miljani rekao da nema potrebe da bude tako sebična i da u Egipat svi mogu da idu zajedno. Ona je objasnila da hoće sa njim malo da se odvoji od svega i da se skloni iz Srbije, a da malo željka čuva njena majka Marija. Priča je izvor i nastavlja dalje. Miljana je tada ucenila Ivana pa je rekla da neće da nastavlja ništa sa njim ako je ne ispoštuje, međutim ubrzo su se strasti smirile kada joj je rekao da će da razmisli o svemu. Međutim, izvor koji se našao na licu mesta ispričao nam je jednu neobičnu situaciju. Dok je Ivan razgovarao sa Miljanom, u jednom trenutku je hteo da je zagrli i pred svima poljubi u kosu, što je Kulička naravno dopustila. Miljanu je Ivan pokušao da poljubi u kosu i da je zagrli dok se smejao. Ona mu je to dozvolila, pa je sve koji su se našli u kafiću ova scena iznenadila. Oni su nastavili da časkaju i bili su posle toga super raspoloženi, a i dete koje je bilo sa njima. Priča devojka koja je sceni prisustvovala, ali koja nije želela da joj se pominje ime. S obzirom da svakodnevno vreme provode zajedno, Biljana i Ivan su i objavili fotografiju iz restorana. Oboje su bili više nego raspoloženi i nisu skrivali osmeh sa lica. Nije poznato kojih ih je uslikao, ali je jasno da Miljana i Ivan sada uživaju zajedno. Nakon što su ponovo proslavili rođendon sina Željka, Miljana i Ivan su viđeni kako se voze ulicama Niša. Miljana je zajednički snimak iz kola objavila na društvenim mrežama, a ovo je svakako epilog kom se malo ko nadao nakon njihove duge i kompleksne historije sukoba. Nekadašnji elitari Ivan i Miljana ponovo su u centru pažnje, nakon što su odlučili da zakopaju ratne sekire zbog sina Željka, njihova saradnja radi dobrobiti deteta izazvala je brojne reakcije. Marija Kulić, Miljanina majka, otkrila je detalje Ivanovog boravka u Nišu, i planove za proslavu Željkovog rođendana koji je protekao. Marija je otkrila da Ivan i Miljana provode vrijeme sa Željkom, ali da ne žive zajedno. Ivan je organizovao proslavu Željkovog rođendana i pokazao se kao brižan otac. Ivan je još uvijek u nišu kod nas. Miljana i on su planirali da sa Željkom odu na more, ali zbog njegovih obaveza oko emisija neće moći to da postignu, rekla je Kulička. Ona je istakla da Ivan ne želi novac kada je u pitanju sreće njegovog sina. Ivan ga je odeo u jednu radnju igračaka koja nije jeftina. Nije žalio para na to da ga usreći. Samo jedna kutica igračaka košta 5000 dinara, rekla je Kulička. Dodala je da, iako ne spavaju zajedno, Marinković i Miljana funkcionišu dobro kao roditelji. Marija je naglasila da je najvažnije da Željko bude srećan i da će ona preći preko svega za njegovu dobrobit. Kad je mom unuku dobro, ja sam još bolja, zaključila je Kulička. Nakon izlaska iz Rijavitija, Ivan Marinković je progovorio za medije te otkrio da se sa Željkom čuje svakog dana i da su sada super, da su nekako uspjeli da nađu zajednički jezik i da će vidjeti koliko će to da traje ne vidi razlog da to ne funkcioniše. Otkrio je da planira da ide kod njih u niš, da bude sa detetom kod njih kući. Bolje je to nego da on dolazi ovde. On se ponaša kao da se ništa nije promenilo. Zna me ko sam i sve je super. Govorio je Marinković pre nego što je otišao kod Kulića u posetu. Iako je rekao da ostaje nekoliko dana, Njegova posjeta se očigledno produžila. Više nego očigledno je da stvari funkcionišu sasvim dobro. Planiraju zajedničko letovanje, a da li će obnoviti i njihovu ljubavnu romansu ostaje nam samo da ispratimo. Najvažnije je sada da je mali Željko srećan i to pored oba roditelja.